Šimune i dragi učenici osnovne škole Augušena. Moje ime je Josip Škorić i predsjednik sam uprave u Hrvatskim cestama, poduzeću koje je zaduženo za izgradnju trenutno najpoznatijeg mosta u Hrvatskoj, Pelješkog mosta. Kada su me iz Glasa Slavonije obavijestili o svojoj namjeri kako će među učenicima prvih razreda tražiti oslikavanje mosta, u budućnosti bio sam oduševljen. Sjećam se kako sam pomislio tijekom natječaja dok su radovi pristizali da će kolegama iz Glasa Slavonije biti iznimno teško odabrati najbolji, ali onda je došao Šimunov, koji je barem u meni izazvao posebnu emociju. Od srca čestitam na iznimnom uspjehu kojem si pokazao neizmjeran trud, te svima nama dokazao kako i djeca razumiju ono najvažnije, a to je da mostovi ne povezuju samo mjesta, već i ljude. Nadam se kako nećeš stati na ovom crtežu, te da ćeš svojim znanjem jednog dana crteže pretvarati u stvarnost. Šimune, ti i tvoji školski prijatelji ne procjenjuju ste primjer budućim generacijama koje već sada zajedno gradite bolju, kvalitetniju i sigurniju budućnost. Znanje je najvažnija stvar u životu, što više znamo, to se manje bojimo. Zato uvijek slušajte što vam učitelji govore i objašnjavaju. To je super stvar, jer na satu lijepo sve naučite, a kod kuće imate vremena za neke druge stvari koje vas zanimaju. Učite, veselite se, uživajte u vašoj školi, te vam veliko hvala što sam uz vas, gledajući sve crteže, pa čak i snimajući ovaj video, ponovo osjetio dječju radost. Vi ste sa mnom podijelili Šimunov most, pa dozvolite da ja vama pokažem onaj o kojem smo pričali na početku. Sada vas lijepo pozdravljam, a vi uživajte u Pelješkom mostu.